Dobar večer, 18. sati počinje dnevnik. Gordan Jandroković, novi je predsjednik Sabora. HDZ je uspio. Sa 76 glasova Jandroković izabran za predsjednika Sabora. Tome prethodila mučna i dugotrajna rasprava u kojoj se HDZ optuživalo za nesmiljenu političku kupovinu i trgovinu. U dnevniku još donosimo. Kod predsjednice prodefilirali čelnici stranaka. Bernardić pozvao na izvanredne izbore. Tvrdi, umjesto stabilne imamo kupljenu većinu. Predsjednica poručila, većina zastupnika protiv novih izbora. Apeliram na premijera da što prije predloži nove ministre. Politička kriza traje u Makedoniji i dalje neizvjesno hoće li makedonski predsjednik Đorđe Ivanov dati lideru socijaldemokrata Zoranu Zajevu mandat za formiranje vlade. Evropski diplomati stigli u glavni grad Makedonije, uživo smo u Skoplju. Zadnji dan kampanje za francuskog predsjednika Macron i Le Pen poslali posljednje poruke uoči izborne šutnje i drugog kruga u nedjelju. Pravo iznenađenje danas u Saboru. Dok se na Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav pokušalo pronaći rješenje o tome tko bi trebao voditi plenarnu sjednicu, HDZ uspio prikupiti 76 potpisa za Gordana Jandrokovića kao novog predsjednika. Među tom podrškom ponovno je bila i ruka bivšeg SDP-ovca Tomislava Sauhe. Odlazimo u Sabor do Katarine Brečić. Katarina, prije manje od sat vremena Jandroković je konačno izabran za šefa Sabora, obavljena je i primopredaja, na tome je prethodila mučna dugotrajna rasprava u kojem se HDZ optuživalo za nesmiljenu političku trgovinu. Trgovinska koalicija, tako predsjednik SDP-a naziva ovo što se danas događalo u Saboru, da HDZ je prikupio 76 potpisa kako bi se stavilo na dnevni red glasovanje o Gordanu Jandrokoviću kao predsjedniku Sabora. Na kraju je glasovalo 89 zastupnika i od toga 76 za Gordana Jandrokovića kao novog predsjednika Sabora. Kada smo pitali Tomislava Sauhu zašto je podržao Gordana Jandrokovića, kaže da je glasovao prema svojoj savjesti, a posebnu pomutnju izazvao je nezavisni zastupnik Željko Glasnović koji, podsjetimo, jučer nije glasovao o smjeni ministra Marića, no danas je bio za odabir Gordana Jandrokovića kao novog predsjednika Sabora i pritom je iznio 5 zahtjeva koje žele da mu se ispuni. Na tih njegovih 5 zahtjeva svoj potpis stavili su ministar branitelja Tomo Medved i premijer Andrej Plenković. Među njima onako najteži je onaj prvi zahtjev u kojem traži da se isplati novac svi zaostali novci pripadnicima HVO-a, a prema riječima bivšeg ministra branitelja Predraga Matića radi se od 1,3 milijarde kuna. Priču o toj političkoj trgovini ima Tina Kosor-Giljević. Mišić, Glasnović, Škibola, Saucha bili su na meti kolega zastupnika zbog potpisa potpore HDZ-ovom kandidatu za predsjednika Sabora. Najmlađi zastupnik pokušao je objasniti svoj postupak. Podrška kandidatu za predsjednika Sabora je tehničko pitanje. Ja nisam dao potpis za gospodina Jandrokovića zato što podržavam HDZ, nego je to trenutno jedini izlaz iz situacije da najvažnija hrvatska institucija nastavi funkcionirati. Dakle, kolega Škibola je rekao da nije dio većine koja podržava vladu, nego da je ovo tehničko pitanje. I ja mu mogu samo reći jednu stvar. Dragi kolega, danas vam je pitanje veličine, a ne tehnike. Slično objašnjenje imao je i Tomislav Saucha. Zato što podržavam stabilnost rada Hrvatskog sabora. Hoćete li podržati HDZ-ove ministre? To ćemo još vidjeti. Hvala lijepo. Saborska govornica služila je za međusobno podbadanje. Možda je dobar trenutak da pričekamo da kolega Petrov ode kod predsjednice na konsultacije. Koliko se ja sjećam zadnji put, ušao je s Milanovićem i izašao s Karamarkom. Pa da probamo da se možda nešto neće promijeniti. Hvala lijepo. Gospodine Vrdoljak, sve ste pokazali time što jučer niste htjeli raspustiti Sabor, nego danas pravite smokvin list. Hvala. Zastupnici su slali poruke HDZ-u kako je njihova većina jadna i sramotna. Postoji opravdana sumnja u javnosti da ovu većinu čine ljudi koji su kupljeni. Da se radi o trgovini političkim utjecajem. Da, vama je to, gospodo iz HDZ-a, smiješni, ali što biste vi govorili na kojem slučaju gospodin Reiner pređe u klub Živoga zida? Što biste rekli?
Sabor je i formalno razriješio Božu Petrova dužnosti predsjednika Sabora, te je predložen novi. Mogu predložiti za predsjednika Sabora svog prijatelja, gospodina Gordana Jandrokovića. SDP je uzvratio da neće sudjelovati u glasovanju, a onda se Arsen Bauk okomio na potpisnike prijedloga za Jandrokovića. Gospodine Saucha, jeste vi dio većine koji podržava vladu ili samo tehnički? I gospodine Glasnoviću, jeste vi dio većine koji podržava vladu ili samo tehnički? I imate mi pravo odgovoriti. Iako mi ne odgovorite, čega se bojite da odgovorite? Je li vas sram možda? Pa javite se za repliku i odgovorite. Ako vas je sram, ja ću shvatiti. I mene bi bilo na vašem mjestu. Vaša vlada nema stvarnu većinu, poručuje HDZ-ovcima Ivan Pernar. To nije demokratska volja birača, već vladavina osobnih interesa. Da me stavite u poziciju da biram, bili išao u zatvor, izgubio svoj mandat ili digao ruku za vas i sjedao tu, radije bi išao u zatvor. To bi bio moj izbor. Nažalost, većina ljudi nisu čvrsti u toj mjeri. Zaredale su se i optužbe i uvrede među zastupnicima. Se kaže da u životinskom kraljevstvu papiga najgore leti, a najbolje govori, po tome evo, imali poslovniku nešto protiv ovakvih papiga koji zazivaju ljude ovdje? Znači, ja nisam onaj koji je jučer otišao, a danas se vratio. Ja nisam potpisivao proglas da kolega kažem da sa Srbima neću, rekao, a sada ja sam govorim kolega nešto Maras drugo. To rekao, to je govorio kolegi gospodin Glasnoviću, a ovo što govorite nije povreda poslovnika. Evo, gledajte, molim vas, gledajte kako se ponaša. Gledam i kako se vi ponašate. Kolega, molim vas, ajde, smirite se. Molim vas lijepo da se smirimo. Molim vas lijepo da se svi smirimo i da govorimo sukladno poslovniku. Ja vas lijepo molim da se držimo. Izbacite ga van. Prijeti mi, izbacite ga van. Ništa vam nije niko prijetio. Dajte, molim vas, se smirite, smirimo tenzije, molim vas lijepo. Sram vas bilo, kako uvijek, zato što vam treba glas za većinu, zato, je tako? Kolega Maras, ne derite se na mene. Dejat ću se ja na vas, ako se on može dejati na mene. Ja vam dajem opomenu. Dejat ću se, opomenite. Opominjam ja vas ponovo. Šta sad, evo, opomenuli ste, šta sad? Ja ću vas ponovo opomenuti. Opomenite me još jednu, ajde, izvolite. Strasti su se mogle smiriti jedino stankom koja je uslijedila. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Katarina, novi predsjednik Sabora danas se suzdržava od izjava čekajući svoju potvrdu u Saboru. Ipak skromna je to podrška za tu poziciju, ako se ne varam, najslabija do sada. Pa običaj u hrvatskoj parlamentarnoj demokraciji da predsjednika Sabora biraju svi zastupnici u parlamentu i da mu svi daju podršku. Po prvi put to nismo vidjeli prije godinu i pol dana kada se birao Željko Reiner, evo i sada opet. Glasovalo je 89 zastupnika, 151 i 76 dalo je podršku Gordanu Jandrokoviću da bude predsjednik Sabora. Doduše, zato mu je bila potrebna samo relativna većina, uopće nije ni morao ganjati ovaj broj od 76. On je posebno odgovorio na to pitanje, je li razočaran što je podrška tako mala. No Božo Petrov, bivši predsjednik Sabora, na to kaže da je ovo tužan dan za Sabor jer se predsjednik nikad nije teže birao. Gordan Jandroković isto tako u svojoj izjavi medijima komentirao je tu političku trgovinu za koju ga optužuje oporba. Pitali smo ga oko tih 5 zahtjeva koje je Željko Glasnović tražio da se ispune. Gordan Jandroković kaže da je legitimno da je taj dogovor postignut, da je to politički legitimno. Isto tako poručuje da će se svi ti zahtjevi ispuniti. Nisam to doživio kao neki osobni čin, to je prema onome što sam čuo od kolega bio čin njihovog političkog djelovanja, njihove političke volje. To je dio političke borbe, političke utakmice, tako da to je jednostavno tako. Za mene je ovo važan trenutak u životu, ovo je za mene velika čast, velika odgovornost. Vodila se velika politička borba, bilo je takvih situacija i ranije, sjećam ih se jako dobro.
Danas je možda nešto više ružnih riječi, možda više nego prije neuvažavanja političkih protivnika, konkurenata, možda više nego prije netolerancije između kolegica i kolega i žao mi je zbog toga. Svaki od zastupnika glasovao je u skladu sa svojom savješću. Naravno da se radi i o određenim političkim dogovorima, što je sasvim legitimno u politici. Dakle, zastupnici odlučuju sukladno svojim procjenama da li je neka politička opcija u skladu sa onim što oni očekuju i ovaj dogovor je sasvim legitiman, demokratski i u skladu sa standardima. Velika većina klubova želi u stvari da dođe do jednog prekida, do stanke i da se sjednica Hrvatskog sabora u stvari nastavi, odnosno da počne nova sjednica nakon lokalnih izbora. I u svom uvodnom govoru kazao sam da očekujem da predsjednik Vlade Republike Hrvatske nakon lokalnih izbora Hrvatskom saboru predstavi nove ministre. Katarina, još kratko, kada se saborski zastupnici ponovno vraćaju u klupe? Gordan Jandroković, čim je zasjeo na mjesto predsjednika sabora, zaključio je treću sjednicu Hrvatskog sabora. Nastupa ta stanka zbog lokalnih izbora. Zastupnici se u klupe vraćaju 7. lipnja i to je najraniji datum kada će premijer Plenković predložiti četvoricu novih ministara nakon što je iz vlade izbacio četvoricu Mostovih ministara. To je najraniji datum kada će se o njima i glasovati. To će biti taj konačni test ima li Andrej Plenković parlamentarnu većinu ili nema. Hvala ti, Katarina. Bilo ovo uživo iz Sabora, Katarina Brečić. Nakon političke drame posljednja dva dana, premijer se vratio svojim uobičajenim dužnostima i dok su se čelnici parlamentarnih stranaka izmjenjivali kod predsjednice, Plenković je boravio u službenom posjetu Austriji. Nakon današnjeg obrata u Saboru bio je više nego zadovoljan. Prošli tjedan sam rekao da je posrijedi preslagivanje parlamentarne većine. Upravo nova parlamentarna većina izabire novog predsjednika Sabora. Za 17 dana održavaju se lokalni izbori. Namjeravam Saboru predložiti nove kandidate za ministre nakon lokalnih izbora. A dođe li do izvanrednih izbora, ja ću pobijediti. U jeku krize predsjednica EZ-a danas najavila razgovore sa svim parlamentarnim strankama. Čini se tako da je nakon što je HDZ uspio dobiti 76 potpisa za Jandrokovića, da su porasli njegovi koalicijski potencijali, pa su se neki zastupnici otvoreno ponudili za konstruktivne razgovore. Nova saborska većina ovisit će o svakom glasu. Predsjednica je na HDZ i Most morala čekati cijeli dan. Prije njih stigao je Davor Bernardić, spreman za još jedne izbore. Znači, naš stav u SDP-u je da u Hrvatskoj ne postoji stabilna politička koalicija, već može postojati samo trgovačka koalicija kupljena sa mandatima pojedinih nezavisnih zastupnika i u takvoj situaciji to najviše košta hrvatske građane. Stoga su novi izbori i raspisivanje novih izbora jedino rješenje za Hrvatsku. Predsjednici smo rekli i naš temeljni stav, dakle, da jesmo za prijevremene parlamentarne izbore, da smatramo da bi to bilo najbolje i demokratsko rješenje. Spreman za nove izbore nije Tomislav Saucha, koji je obavio telefonski razgovor s predsjednicom, no pitanje je jesu li doista za tu opciju spremni IDS, HSS i HNS. Oni se pak spominju kao stranke koje bi mogle podržati vladu Andreja Plenkovića nakon lokalnih izbora. Svi odbacuju tu mogućnost. Nije počeo sa nikakvim vrbovanjem, razgovori su jedno vrbovanje, drugo, jasno i nedvosmisleno smo rekli prijateljima, kolegama iz drugih stranaka pa iz HDZ-a da se s nama trgovati ne može. Hoće li IDS podržavati vladajuće prešutno iz oporbenih klupa? Znakovit odgovor nakon razgovora s predsjednicom. Biti u opoziciji kao što to jesmo mi, a podržati zakonske prijedloge koje znače unapređivanje standarda, rješavanje određenih gorućih problema koji trebaju ovom našem društvu, apsolutno da. Hrvatska stranka umirovljenika i tada i danas i sutra je za određenu projektnu suradnju jer umirovljenici nemaju vremena čekati, ali moramo točno znati za što dajemo podršku. Traje lovi na glasove nezavisnih. Upravo su se oni na glasovanju o Zdravku Mariću pokazali kao najslabije karike. Bio sam dio većine i do sada i od sada ću podržavati većinu u nastojanju stvaranja, dakle, nove funkcionalne vlade. To sam rekao i predsjednici. Smatram da
Hrvatskoj treba stabilnost. Pa ne mogu sad to još reći, vidjet ćemo kako će biti ta sveukupna konstelacija. Međutim, smatram da je moguć dogovor čisto da ne dođe do novih izbora. Klub zastupnika Promijenimo Hrvatsku, čiji je Marin Škibola član, složan je u razjedinjenosti. Jedino će Ivan Lovrinović biti protiv nove većine. Stav Škibole razljutio je i Živi zid. Novi izbori bi raščistili situaciju, znači više ne bi bilo ljudi poput Sauhe, Glasnovića i recimo Škibole, koji su prebjezi zapravo koji omogućavaju većinu koja nema demokratsku podršku. Manjine podržavaju vladu bez obzira što bi istu mogli podržavati i Željko Glasnović te Bruna Esih. Kao što ste jučer mogli vidjeti, nejasno je ko gdje sjedi i koliko sjedi. Osim što je jasno što mi hoćemo. A vi meni pitate hoćete sa UDBOM ili sa HUDBOM. O lijevoj i desnoj UDBI ovih dana najviše priča Željko Glasnović. Bez obzira na brojne kritike, na kraju je pokleknuo i potpisao za Gordana Jandrokovića. Navodno je dobio jamstvo za ispunjenje svojih zahtjeva. Sad traže od mene neke ustupke. A gdje je Glasnović kad se radi o plan nacionalne sigurnosti? Ali ovo snimite prvenstveno da se riješi problem Hrvatskog vijeća obrane. Ti ljudi su ginuli za ovu državu. Tamo se oko 3000 ljudi izvršilo samoubojstvo. A mi plaćamo tisuće penzija, desetke tisuća penzija u Srbiji. I drugo, da se otvori vrata hrvatskoj dijaspori. Nakon glasovanja za Zdravka Marića, na brojne kritike svojih birača naišla je Bruna Esih. Za nju su izbor novog predsjednika Sabora i preslagivanje vlade nepovezani procesi. Gordana Jandrokovića podržava. A sa odabirom novog predsjednika Sabora stvorili bi se preduvjeti za preslagivanje nove vlade, a mi nismo dobili nikakve jasne naznake tko bi to trebao biti. Dakle, to su dvije u potpunosti odvojene stvari. Dakle, ja mislim da su mediji jako dobro upoznati s time i da su zapravo ovo samo ružne manipulacije sa ta dva različita procesa. Pitanje je hoće li svi koji su podržali Jandrokovića podržati i stvaranje nove većine. Rasplet političkog trilera očekuje se nakon lokalnih izbora. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Odlazimo sada do Pantovčaka, do našeg Ivana Hrstića. Ivane, jesu li se svi odazvali razgovorima na Pantovčaku i što je nakon tih razgovora zaključila predsjednica države? Anko, izredali su se svi osim HNS-a i HDZ-a. Oni su komunicirali preko telefona. Prema onome što je ovdje rečeno, nakon što su pojedinci izlazili sa sastanka sa predsjednicom, svi su deklarativno zabrinuti zbog ovakve situacije. Smatraju da su izbori dobro rješenje. Neki kažu da je to čak i jedino rješenje. No čini se da unutra na samom sastanku baš i nisu svi toliko inzistirali na tom rješenju. Čujemo kako je to zapravo formulirala predsjednica, pa ćemo onda nakon toga komentirati. Prvo, znatna većina hrvatskih saborskih zastupnika izjasnila se protiv raspisivanja novih parlamentarnih izbora. Drugo, na temelju obavljenih razgovora nisam stekla dojam da postoji ustavom propisan broj zastupnika koji je potreban za izglasavanje nepovjerenja Vladi Republike Hrvatske u skladu s člankom 116 Ustava Republike Hrvatske. Treće, apeliram na predsjednika Vlade Republike Hrvatske da što prije, u razumnom roku, predloži Hrvatskom saboru imenovanje novih ministara kako bi se otklonile bilo kakve nedoumice oko postojanja parlamentarne većine, ali i položaja državnih tajnika kao obnašatelja dužnosti ministara. Ovom prigodom želim pozvati sve političke čimbenike, a posebno zastupnike u Hrvatskom saboru, na razum i punu odgovornost u obnašanju njihovih dužnosti, jer hrvatski narod i svi hrvatski državljani izmučeni su političkim sukobima i prepucavanjima.
Dakle, eto, čuli smo. Velika većina stranaka izjasnila se zapravo da nije za prijevremene izbore kao rješenje ove političke situacije. Koje su dakle to stranke koje su za, a koje su protiv? Koje su to možda koje deklarativno govore o tome da su za izbore, ali u stvari možda Boga mole da Plenković ipak složi kakvu takvu upotrebljivu, barem minimalnu većinu. Jasno je da mnogima izbori u ovom trenutku ne odgovaraju. Prvi u nizu su oni koji su već dali podršku ovoj labavoj, tankoj većini koji su glasali protiv opoziva ministra Marića i koji su glasali za Gordana Jandrokovića kao novog predsjednika Sabora. Tu su još možda neki koji će se pojaviti sa svojim stvarnim stavovima tek nakon lokalnih izbora. Prema onome što nam je rekao Robert Podolnjak iz Mosta, predsjednica im je na sastanku rekla da su se samo dvije stranke jasno izjasnile za prijevremene izbore kao poželjno rješenje ove političke situacije. Jedna je dakle Most, a za drugu barem pretpostavljamo da je SDP, budući da je gospodin Bernardić po izlasku sa sastanka kod predsjednice rekao da su izbori jedino moguće rješenje. No i pitanje je naravno koliko i u SDP-u ima oni koji to doista misle tako i koji dijele stavove s predsjednikom stranke, koji kaže da on kao predsjednik stranke jest materijal za premijera i da je on premijerski kandidat. Naravno, morat ćemo sačekati konačno rješenje te situacije ipak nakon lokalnih izbora. Ono što je predsjednica ipak na neki način priznala onima koji su iznosili svoju zabrinutost time što Hrvatska u ovom trenutku nema nekoliko ministara, neka ministarstva su nepopunjena, njima upravljaju tek novo izabrani državni tajnici. Dakle, tu je poprilično neodređena situacija. Ona je naglasila da bi to trebalo biti što prije riješeno. To se može na prvi mah učiniti kao packa aktualnom premijeru, no može se isto tako interpretirati kao da je uspjela na neki način dati za pravo onima koji u ovom trenutku kritiziraju premijera, ali zapravo u stvarnosti nije napravila ništa drugo osim onoga što je njegova zakonska obveza, a to je da na sljedećoj sjednici Sabora tijekom nje, ne prvi dan, nego tijekom nje predloži kandidate za četiri ministra, nova ministra. To ne mora biti prvi dan, ne mora biti drugi dan, a ne mora biti niti odjednom prema onome što kažu ustavni stručnjaci. Hvala ti, Ivane, na ovoj analizi. Bio je ovo uživo iz ureda predsjednice, Ivan Hrstić. Gost N1 studija uživo bio je bivši ministar unutarnjih poslova Mostovac Vlaho Orepić. Prisjetio se dana kada je smijenjen, tvrdi da nije bilo nikakve zakonske osnove za taj čin. Nije ponudio neke nove detalje kojima bi argumentirao Mostove teze o zaštiti kriminala u Agrokoru. U ovom trenutku je prvi korak ovoga što smo sad vidjeli posljedicu izbor predsjednika Sabora, prvi korak u tom procesu je napravljen izvan okvira zakona i neustavno, moje duboko uvjerenje. Znači, smjena tri ministra plus jedan naknadno se dogodila neutemeljeno na zakonu, zahvaljujući eventualno nekakvim nedorečenostima u normativnim aktima koji definiraju tu problematiku. Ljudi koji su iskoristili tu priliku i da bi napravili prvi korak u ovom procesu, smatram da jednostavno nemaju nikakve veze sa demokratskim postupanjem, niti su demokrati. Nakon što je preživio saborsku raspravu i ministar financija, vratio se svojim uobičajenim dužnostima. Danas je tako sudjelovao na konferenciji Hrvatsko novčano tržište u Opatiji. Rekao je kako vlada nastavlja normalno funkcionirati, a upitano o svojoj ulozi u Agrokoru i je li kao ministar financija imao ranijih saznanja o financijskim problemima u toj tvrtki, odgovorio je da nije imao razloga sumnjati. Ja sam rekao i u saborskoj raspravi, dakle, samo su bile dvije odluke u kojima sam se ja osobno kao ministar financija izuzeo. To je bilo kod onoga glasanja, odnosno rasprave glasanja o odobravanju kredita, odnosno davanju suglasnosti na odluke kreditnog odbora i uprave HBOR-a.
Međutim, znate sami da tamo ima čitav niz drugih članova nadzornog odbora, ministara po funkciji. Tek od izglasavanja zakona o sistemski važnim kompanijama. Ali znate isto tako dobro da je Ministarstvo financija dalo svoj glas i dalo svoje komentare. Ali što se tiče dalje, dakle, jučer je Hrvatski sabor potvrdio, ja sam ministar financija i dogotovo jesam, naravno da ću savjesno raditi svoj posao u javnom interesu. A novi krediti u Agrokor stižu već u lipnju. Najavila je to potpredsjednica vlade Martina Dalić. Rekla je da se na tome već radi, te da je potreba za likvidnošću veća od prve injekcije koju su osigurale domaće banke. Izvijestila je da se razgovara s velikim brojem investitora kako bi se došlo do optimalnog paketa financiranja. Agrokor je niz poduzeća koji čine veliku grupaciju i treba zaštititi sve dionike, poručila je Dalić. Političku situaciju potpredsjednica vlade ocijenila je stabilno. U organizaciji Jutarnjeg lista i Hrvatske gospodarske komore u Muzeju Mimara održana je konferencija Izazovi hrvatske gospodarske diplomacije. Okupila je vodeće gospodarstvenike, ekonomske stručnjake, akademike i vladine dužnosnike u cilju sagledavanja pomaka prema najvažnijim izvoznim tržištima kako u regiji, tako i na ostalim tržištima diljem svijeta. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova i Hrvatska gospodarska komora usuglasili su i parafirali sporazum koji predstavlja prvi korak u modernizaciji hrvatske diplomacije, osobito one okrenute gospodarstvu, ocijenila je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Međutim, naglašava, kad se usporedimo s konkurencijom, rezultati su porazni. Uzrok je nepostojanje ili slaba zastupljenost gospodarske diplomacije ili pak nedostatak sredstava kojima raspolažu za svoj rad. Kako u samom Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, tako i u našim diplomatsko-konzularnim predstavništvima. Ali isto tako u tom smislu treba redefinirati i ulogu i rad veleposlanika, koji se u današnje vrijeme umjesto politikom i političkim pitanjima sve više trebaju i moraju baviti javnom i gospodarskom diplomacijom. Usporedba s konkurencijom daje porazne rezultate u tome zašto Hrvatska na tom području ne konkurira. Nismo konkurentni. Od razine ulaganja u povezane aktivnosti, organiziranosti sustava gospodarske diplomacije do vojničkim rječnikom rečeno boots on the ground. Politička kriza traje i u Makedoniji. Lider socijaldemokrata Zoran Zaev i dalje čeka da mu predsjednik Đorđe Ivanov da mandat za formiranje vlade. Odlazimo sada u Skoplje do Gordane Bjeletić. Gordana, vrijeme curi, Zaev još čeka na mandat. Kolike su šanse da se to u skorije vrijeme i dogodi? Teče rok koji su stranke koje su formirale većinu dale predsjedniku Đorđu Ivanovu da Zoranu Zaevu dodeli mandat. Sada je ostalo još 9 dana. Odgovora nema, nije ni očekivano da ga tako brzo bude. Svakako Ivanov danas nije u Makedoniji, on je na liderskom sastanku u Turskoj. U međuvremenu Džeferi nastavlja da nesmetano obavlja funkciju predsjednika Sobranja. Podsjetiću da VMRO i dalje ne priznaje njegov izbor, smatraju da je nelegalno izabran za predsjednika Sobranja, ali ga ne sprečavaju u obavljanju te funkcije. On se vratio iz Brisela, nastavio sa sastancima danas u Sobranju. Rekla bih, neka vrsta zatišja na političkoj sceni. Ovdje čekaju se naredni potezi. Gordana, Zaev uz poruku neophodnog pomirenja u društvu najavio odgovornost za ono što se dogodilo u Sobranju, do kuda se stiglo s istragom. Danas je policija prvi put otpečatila tu prostoriju, tu presalu koja je bila epicentar napada. Nije dozvoljeno medijima danas da snimaju kako to sve izgleda, ali su dozvolili samo da mediji uzmu opremu koja je ostala u Sobranju. Ono što se sljedeće čeka jeste da oni koji su u napadu povređeni, podsjetit ću da je bilo više od 80 ljudi koji su tražili pomoć lekara nakon incidenta u Sobranju, da oni daju svoj iskaz. U međuvremenu policija nastavlja da privodi 20-ak do sada i identifikovanih napadača, 6 je zadržano u pritvoru. Nastavlja se istraga unutar same policije. Podsjetit ću da je formirana radna grupa koja utvrđuje da li je to propust policije što su napadači uopšte i ušli u Sobranje, zašto je policiji bilo potrebno više od 4,5 sata da reaguje i da li među napadačima ima još policajaca. Podsjetit ću da je jedan već u kućnom pritvoru. Čeka se izveštaj te radne grupe i rezultati njihove istrage. Hvala ti, Gordana. Bila ovo uživo iz Skopja, Gordana Bjeletić.
Nakon Nizozemske, oči Europe uperene su u Francusku. Proevropski centrist Emmanuel Macron i krajnja desničarka Marine Le Pen francuski građani odlučit će u nedjelju. Prema posljednjim anketama Le Pen zaostaje za Macronom 24%. Utrka za predsjednika Francuske približava se kraju. Marine Le Pen i Emmanuel Macron od početka kampanje prema anketama stajali su uz bok jedan drugome. Sada, nekoliko dana do drugog kruga i konačne odluke, Macron dobiva 62% glasova, a Le Pen 38%. Na nedavnoj debati ja sam bila glas naroda. Taj izraz bijesa tihe većine koji je dugo bio zanemarivan. Drastično ću smanjiti masovne imigracije koje čine toliko štete našoj zemlji. One potkopavaju naše nacionalno jedinstvo i oživljavaju komunitarizam. Čelnica Nacionalne fronte Le Pen svoju izbornu kampanju završila je druženjem s građanima na sjeveru Francuske. No okupljeni prosvjednici su je izviždali. No! U slučaju pobjede ona će postati prva francuska predsjednica. Centrist Emmanuel Macron također je iskoristio posljednji dan prije predizborne šutnje za susret sa svojim pobornicima. Često postoji republikanska fronta kao što je to bilo 2002. I u tom slučaju ljudi koji glasaju za republikanskog kandidata ne glasaju samo za to, nego i za to da stanu na put nacionalnoj fronti. Jacques Chirac, koji je u prvom krugu imao manje Francuza od mene, jer je dobio manje od 20%, dok sam ja dobio 24%, pobijedio je sa više od 80% glasova. Građane Francuske u nedjelju očekuje glasovanje koje će utjecati na njihovu blisku budućnost, ostanak ili izlazak iz Europske unije, NATO-a i potencijalnu promjenu nacionalne valute. Francuska ekonomija ne funkcionira, a na selu imamo puno problema, puno više od ljudi s prijevoznim sredstvima u gradu. Naprimjer, RRD, koji će uskoro biti zatvoren. Sve to ponekad me dovodi do zaključka da bismo se trebali zatvoriti, oformiti granice, jer ne znam što nam je dobroga ovo sve donijelo. Postoje geografski i psihološki razlog. Postoje ljudi koji žive u Francuskoj koji se osjećaju napuštenima, izoliranima ili barem daleko od glavnog događaja. Nemaju dijelove u filmu. Treći razlog je to što će Marine Le Pen naći rješenje za to. Uzet će u obzir volju naroda i svih onih koji se osjećaju odbačenima i zaboravljenima. Čelnici Europske unije poželjeli su sreću Emmanuelu Macronu, no sreća nijednom kandidatu neće donijeti pobjedu, već odluka naroda. Konačni ishod Francusku očekuje u nedjelju. Ivana Kopčić, N1. A u Velikoj Britaniji premijerka Theresa May prošla je prvi veliki test uoči izvanrednih izbora zakazanih za lipanj. Na lokalnim izborima održanim u jeku napetosti s Briselom zbog Brexita, konzervativna stranka Theresa May osvojila je 100-tinjak novih mjesta u lokalnim vijećima, laboristi su izgubili oko 60 mjesta, a protueuropski UKIP izgubio je svih 30 mjesta koje je držao nakon prethodnih izbora. Rezultati se smatraju važnim pokazateljem raspoloženja britanskih birača uoči parlamentarnih izbora u lipnju. U većem dijelu zemlje danas oblačno i kišno. Što nas očekuje za vikend, zna Dorijan Ribarić. Dobro večer. Danas se preko naših krajeva na istok premještala jedna visinska ciklona. Kružio je vlažan i nestabilan zrak, nerijetko je bilo kiše pa i pljuskova praćenih grmljavinom. Osobito na nestabilnijem krajnjem istoku naše zemlje. Ipak već tijekom poslijepodneva su se ti pljuskovi postupno smirivali, na Jadranu se je razvedravalo, a sunca ćemo imati i sutra, barem nakratko, prije nego li stignu ovi novi frontalni poremećaj sa zapada kontinenta. Prema večeri će se nastaviti to smanjivanje na oblake tijekom noći, već i djelomice vedro. Vlage će još biti kako u zraku, tako i u tlu, pa se u kopnenim krajevima ponegdje, prije svega na sjeverozapadu, očekuje pojava magle ili sumaglice. Danju zatim svakako znatno više sunca nego danas, osobito tijekom prije podneva. Ipak od sredine dana stizati će sve više oblaka sa zapada, poslije podne mjestimice već uz malo kiše, uglavnom na sjevernom Jadranu i okolnom gorju, ali češće na večer kada pritom može i zagrmjeti. Tijekom iduće noći ta kiša će se proširiti i na ostale krajeve. Vjetar u početku slab do umjeren sjeverozapadni, a u drugom dijelu dana u okretanju na južni i jugozapadni. Na Jadranu će jugo krajem dana mjestimice biti i jako, prije svega na otvorenom moru. Najniže temperature tijekom iduće noći, u unutrašnjosti oko 7-8 stupnjeva, u gorju naravno osobito uz vedrinu i malo niže od toga, a na Jadranu od 10 do 13 stupnjeva.
Tijekom dana zato ponovno ugodno toplo uz najviše dnevne temperature, uglavnom iznad 20 stupnjeva do najviše 23-24 koliko očekujemo na krajnjem istoku, ali i ponegdje u Dalmatinskoj Zagori. U noći na nedjelju, dakle, zahvatit će nas novo jače na oblačenje, praćeno čestom kišom, pljuskovima i grmljavinom, ponegdje i izraženijima. U drugom dijelu dana smirivanje pljuskova, no uz umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar u Iburu bit će i malo svježije. U ponedjeljak u prvom dijelu dana promjenjivo uz sunčana razdoblja, no ponovno na večer i u noći na utorak, prije svega na sjevernom Jadranu i zapadnim predjelima unutrašnjosti uz češću kišu pa i grmljavinu. Tijekom utorka zatim jačanje sjevernog vjetra, osobito bure, koji će postupno rastjeravati oblake i najaviti barem kraće, stabilnije razdoblje. Toliko vremenu, ugodna večer. Bio ovo Dnevnik. U Dnevniku u 22 sata sama će biti Petar Štefanić. U međuvremenu sve najvažnije informacije potražite na našem portalu, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Hvala na pozornosti i doviđenja.